stari i mladi, Radovan Fuchs. Sačke županije uspostavljamo najbolje, najkvalitetnije uvjeti u sustavu zdravstva, i u sustavu obrazovanja, i u sustavu socijalne skrbi, da ćemo zajednički, demografski i gospodarski osnažiti Sisačko-moslovačku županiju. Prenamjena objekta koji je tvrtka Gavrilović velikodušno dala Srednjoj školi Petrinja je jedan od koraka ka ustrojavanju najkvalitetnijih sustava obrazovanja u našoj županiji. Ako ste pozorno slušali ravnatelja Orlića, ovo je nova zgrada, nova dvorana, što znači jedna školska zgrada više, jedna školska sportska dvorana više u gradu Petrinji u odnosu na ono što smo imali prije potresa. Međutim, Vlada Republike Hrvatske osiguranjem sredstava putem Svjetske banke za prenamjenu ovog objekta, izgradnju dvorane, izgradnju praktikuma, omogućila je da matičnu zgradu srednje škole Petrinja pretvaramo u učenički dom i da osiguravamo učenicima koji pohađaju gimnazijske programe samostalnu nastavu, što znači dugoročnu nastavu u jednoj smjeni i za učenike koji pohađaju strukovni program i za učenike koji pohađaju gimnazijske programe. Vama učenicima i nastavnicima srednje škole Petrinja zahvala ravnatelju Orliću na ovom emotivnom govoru i opisu svih aktivnosti koje su dovele do obnove ove škole, a rekao bih i gradnje. Pozdravljam naravno našega župana, gospodina Celjaka, gradonačelnicu i zastupnicu, gospođu Komes, i iskazujem zahvalnost gospodinu Georgu Gavriloviću i obitelji na donaciji zgrade ove škole koja je ovdje obnovljena. Zahvala i Svjetskoj banci i gospodinu Arolu Pragasanu na potpori kroz zajam Svjetske banke. Lijepi pozdrav i potpredsjedniku Vlade Medvedu, potpredsjedniku Bačiću, ministrici Obuljen Koržinek, ministru Fuchsu, našoj također zastupnici u Hrvatskom saboru, gospođi Petir, poseban pozdrav preuzvišenom ocu biskupu i svima vama koji ste danas ovdje. Lijepo je da smo danas zajedno baš u Petrinji. Prvi je dan škole, i osnovne i srednje, i ovo je veliki dan posebno za prvašiće, pa se priključujem lijepim željama koje im je uputio ministar Fuchs, koji diljem Hrvatske danas po prvi put će doživjeti čar škole, čar obrazovanja, napretka, znanja, truda, učenja, svega onoga što se kroz obrazovni sustav daje mladim generacijama, i zato je posebno važno da ulaganje u obrazovanje u politici vlade, u politici županija, gradova, općina, bude itekako prioritet svih naših aktivnosti. I to uistinu jest tako. Malo sam gledao neke brojeve, malo o tome govorimo, ali nije loše to ponoviti. Proračun radovanog ministarstva je 2016. bio 1.600.000.000 eura. On je ove godine 3.800.000.000 eura. To govori o tome koliko smo povećali izdvajanja za obrazovanje i za znanost, i to ćemo naravno činiti i dalje jer smatramo da je to ključno, nužno, praktički jedini način i za opstojnost hrvatskog naroda koji ima veliki problem sa prirodnim priraštajem. O tome govore evo i brojevi upisanih prvašića, njih je Radovane 35.000, a u prvom srednje ih je 41.000. To dovoljno govori o okolnostima u kojima živimo. S te strane, ovakvi projekti koji su napor i realizacija prije svega vas koji radite ovdje u školi, i zahvaljujem na tome, jer se sjećam kad smo bili sa gospodinom Gavrilovićem i gledali onu staru zgradu koja je bila napuštena, koja nije bila u funkciji, i znali smo da je vaša škola sa 160 godina tradicije u samom središtu grada teško oštećena potresom iz prosinca 2020. godine, i znali smo da će to zahtijevati puno strpljenja, fleksibilnosti, mudrosti, razboritosti i rada. I zato preseljenje u osnovnu školu, vaš način da i u improviziranim uvjetima uspijevate ostvariti ovakve rezultate sa vašim učenicima o kojima je govorio ravnatelj Orlić, govori o snazi
vašeg kolektiva i vaše privrženosti da djeci dajete najbolje, oni to vraćaju svojom izvrsnošću.